Ljevice u omči etnonacionalizma, bila je to tema sesije Kruga 99. Dejtonski sporazum je gurnuo u stranu sve što nije nacionalno u Bosni i Hercegovini, te usporio i onemogućio djelovanje ljevice i građanske misli, poručili su intelektualci. Stalnim političkim sukobima etničke stranke drže Bosnu i Hercegovinu u krizi. Politička kriza znači nestabilnost društva i izolaciju države. To vodi odustajanju investitora od ulaganja. Ekonomska kriza je potpuno eskalirala i vodi masovnom iseljavanju, posebno mladih ljudi, stava su intelektualci. To je nešto što niko ne prevenira u ovoj državi. Vlast se time i ne bavi, a prema procjenama, dakle statistika je tu još nemoćna, preko 50.000 građana Bosne i Hercegovine godišnje odlazi iz ove zemlje. Do sada takvih kretanja nije bilo. Dejton je gurnuo u stranu sve što nije nacionalno. Usporio i onemogućio lijevu i građansku misao i u tom smislu na neki način čitavo naše djelovanje zapravo svih ovih 20 i kusur godina se doima dosta blijedo. Želim zaista da vas uvjerim da mi nastavljamo u pregovorima zajedno, u zajedničkom nastupu koji ćemo posebno, naravno, osnažiti pred izbore i nekim zajedničkim listama na mjestima gdje je to moguće, programskim opredjeljenjima i pogotovo poslije izbora. Izjava predsjednika SDP-a Nermina Nikšića da ljevica može osvojiti i bošnjačko i hrvatsko mjesto u predsjedništvu moguća je opcija, smatra Borić. Sve je to zapravo moguće ukoliko uspijemo svojim aktivnostima probuditi naše birače i biračice da razumiju da ta ponuda je nešto što može pomoći svima u ovoj Bosni i Hercegovini dovesti do ravnopravnosti svih naroda unutar kojeg će sva tri člana predsjedništva ili članice brinuti o svima, a ne samo o svojim atarima i svojim narodima. Mi sad imamo ambiciju za dva člana, ako se ove stranke zdušno udruže i ako se približe građanima i ako podignu građane na noge, građani će imati dva člana predsjedništva iz opcije koja zagovara državu BiH. Stranke ljevice i građanske stranke stoje pred istorijskim izazovom, smatra Pejanović. Pred njima je budućnost države, integracija u Evropsku uniju i NATO, te pokušaj zaustavljanja rasta siromaštva, nezaposlenosti i procesa koji vode destrukciji BiH.